Mediji iz cijelog svijeta prenijeli su vijest o stravičnom zločinu koji je šokirao Ameriku. Ubijena je trudnica Darlene Haynes u 8. mjesecu trudnoće. Njoj je potom dijete izvađeno iz utrobe. Beba je nakon 2 dana policijske potrage pronađena živa i zdrava. Zbog ubistva i otmice uhapšena je Julie Corey, inače prijateljica ubijene majke. Nekoliko dana stara djevojčica koja je nasilno izvađena iz razrezanog majčinog trbuha pronađena je živa. Intenzivna policijska potraga koja je trajala 2 dana urodila je plodom. Imamo bebu, to je ključno. Ovo je na kraju najbolji scenarij za ovu tragediju, dijete čini se zdravo. Majka djevojčice Darlene Haynes bila je 8 mjeseci u drugom stanju. Njezino unakaženo tijelo pronašao je kućavlasnik William Thompson koji je išao provjeriti je li sve u redu nakon što se iz stana počeo širiti smrad. Nisam mogao zamisliti da bi se ovako nešto moglo dogoditi. Užas, ovo nije stvarnost. Osjećala je stalno kao da je netko promatra i to noću, te kako nije sigurna. Policija je uhitila 35-godišnju Julie Corey i njenog prijatelja u New Hampshireu. Julieni prijatelji rekli su policiji kako im je bila sumnjiva njezina izjava da je rodila prije nekoliko dana. Uhićena Coreyeva stigla je u utočište za beskućnike, a zaposlenima je tamo rekla kako je njezina kći stara 6 dana. Molila sam se da je pronađu živu i da je oni koji su je uzeli vrate na sigurno. I ako ne žele ići na policiju, dobro, mi nećemo ništa pitati. Ovo nije prvi ovakav slučaj u Sjedinjenim Državama. Još najmanje 4 slična slučaja dogodila su se u Americi u posljednjih nekoliko godina.